Na posljednjoj sjednici Pulskog gradskog vijeća jedna od tema bila je i robna kuća. Danas u potpunosti ruševno zdanje, uskoro bi trebalo biti renovirano. Prema najavljenim planovima, Pula će tako dobiti još jedan trgovački centar, Pula Mall, u samom centru grada. Nekada simbol napretka, danas ruglo u centru grada. Robna kuća otvorena je davne 1978. Veliko zdanje na 5 etaža i s više od 8000 kvadrata prostora bilo je tada simbol modernoga i obilježilo je živote mnogih Puležana. Robna kuća svoje vrata zatvorila 2017. ne dočekavši tako ni svoj 40. rođendan. Od tada do danas zgrada kontinuirano propada. Vlaga posvuda, propali inventar, trava koja je niknula iz pukotina zidova, grafiti koji su vremenom promijenili izgled robne kuće. Ali prema najavama iz grada, robna kuća bi uskoro mogla vratiti i stari sjaj. Naime, gradonačelnik Pule Filip Zoričić kaže kako je u razgovoru s predstavnikom vlasnika dogovoreno čišćenje okoliša, i to već idući mjesec. Ja sam razgovarao sa vlasnicima, pozvao sam ih dva puta, su bili kod mene u uredu, ja sam inzistirao na tome pošto je prostor ispred robne kuće uneređen i neuredan i zahtijevali smo od njih da što prije krenu sa uređenjem okoliša, čišćenjem prostora, unutra i se događaju razne provale. Investitor je obećao da će u studenome krenuti sa čišćenjem prostora, a da će do rujna iduće godine to biti jedan novi impozantan prostor robne kuće, dakle vratit će emociju građanima i vjerujem samim time i nastaviti ovo što smo mi krenuli, to je povratak života u stari grad. Novi prostor koji će imati parkiralište sa 150 parkirnih mjesta, slow food restoran, dvije trgovine poznatih marki i kabare. To je jedinstven prostor, trbuh grada koji mora ljepše izgledati nego što je danas, kaže gradonačelnik Zoričić. Svi moramo priznati da ona nije reprezentativna niti iz razloga što nema zapravo nikakvih sadržaja više u njoj, a niti iz razloga što je njen okoliš prilično zapušten upravo zbog toga što nitko u njoj, da tako kažem, ne živi. Vlasnik robne kuće Predrag Đorđević na sastanku je, kaže pročelnica Buljan, obećao da će već u studenom krenuti s čišćenjem oko zgrade, a nakon toga planiraju se uvesti novi sadržaj ili revitalizirati postojeći. Ono što možda najviše čini mi se veseli u toj priči, ukoliko ćemo vjerovati da će se to tako i realizirati, je namjera da se u okviru podruma, znači tog najdonjeg dijela etaže zgrade, da se realizira javno parkiralište koje bi bilo kapaciteta oko 150 parkirnih mjesta. Tako da je to nešto što vjerojatno će jako doprinijeti osim samog uređenja, a osim toga i planira se urediti okolni prostor, znači da bi se on pretvorio u neki javni urbani prostor namijenjen svim građanima. Tako da recimo da za sada možemo biti zadovoljni da se uopće iskazao interes i da su se pokrenule neke aktivnosti, vidjet ćemo koliko je to izvjesno, odnosno koliko će se pokazati da će se već u studenom krenuti sa čišćenjem. A mi ćemo sigurno kao grad pružiti podršku i u onome u čemu mi možemo pružiti podršku, znači ishodovanje raznih dozvola i bilo kakve druge aktivnosti koje su nama date na raspolaganje. Bude li sve išlo prema planu, projekt renoviranja robne kuće bit će dio urbane obnove grada kojom bi se, prema riječima gradonačelnika, konačno vratio život u centar grada.